Mali Borin Ante, nada za životno djelo Čika, prijač dijaspore Mile, Kubala, Kubala, prijač godine Kele. Nagrada za životno djelo Buće. Brijač dijaspore Mile Kubalin, brijač godine Lenko. Šta ti, šta kaješ na dosadašnji tijek izbor? Reći, reći. Pa evo, evo i drugog aparatu kandidata. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo ništa, brijač dijaspore ništa, brijač godine Kele! Nada ništa, životno ništa, brijač dijaspore Mile, znači Kubala. Brijač godine Kele! Kele broj prednost. Dva, naprijed. Nada godine Lačo, nagrada za životno djelo ništa, dijaspora ništa, brijač godine Leni! Gori! Biće gusto. Nada godine Lenko, nagrada za životnu maki, brijač dijaspore Dino Parmać, brijač godine Ivica Simpjani Kele! Nada godine Lenko, nagrada za životno djelo Buće stariji, prijač dijaspore Mile Kubala, prijač godine Kele Junior! Nada godine Stole, životno djelo Luka Đuka, prijač dijaspore Marko Australija, prijač godine Kele! Ivan Čupić, brijač godine Kele! Sada se pripao puno grešta sa odjelom. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo ništa, dijaspora ništa, brijač godine Kele! Ili vide kako je razočana snimka. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo ništa, dijaspora ništa, brijač godine Kele! Ovo je već opasno. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo ništa, brijač dijaspore ništa, brijač godine Lenko! Nagrada za životno djelo Moris, brijač dijaspore Čoto, brijač godine Kele! Ne more tako to, ovo je korumpirano. Razbojniče jedan. Nada godine Sula, nagrada za životno djelo Moro, brijač dijaspore Kubala Mile, brijač godine Kele! Ja mislim da ovo gotovo, ja sam 3% mjesto ovaj privredan. Ali biće samo sekundu da pitam. Nagrada godine samo, to je nagrada. Dobro, Lenić, vi prva pratite. Šta, šta? To je nagrada godine. Ne, nagrada godine Kele, dol nema ništa. Ali može biti proglašen kao nada godine. Evo, dalje.
Nada godine Marko Šuman mlađi, nagrada za životno djelo Mori Šuman, Brijač dijaspore Neli, Brijač godine Marko Šuman Čimbela. Evo Marko. Marko se primi. Kako ćemo ovo? Sve kele, sve kele. Ovo je voja nam nevi. Sve ne ležeći. Ne, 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 more. Ne, ima li piti. Slikava. Slikava. Ne, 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 ne. Ja mislim da je ovo važno. Nominiran je u sve. Slikava. More, more, more. More, more, more. Ja ga priznam, da se priznaje. Može izabrati jednu kategoriju, ej. Ali jedna kategorija može biti. To je ovo. Tito nije mogao toliko kategorija. Raspravi ga, ne mogu. Raspravi ga, ne mogu. Ako bude sporan. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo Matko Maki, dijaspora ništa, Brijač godine Ivica Simpioni Kele. Ovo je već. Koliko je posto glasa na primjer? Jednom čovjeku je lakno. Nada godine Vido Jurković, nagrada za životno djelo Retko Buće. Brijač dijaspore Mile Kubala, Brijač godine Lenko Leković. Sada ćemo mi krenuti. Nada godine Vito Vujević, nagrada za životno djelo Tadija Tale. Brijač dijaspore Tale Antoan. Brijač godine Kele. Nagrada ništa, životno djelo ništa, Brijač dijaspore ništa, Brijač godine Kele. Plaće gotovo. Nada godine Lovre Duganđić, nagrada za životno djelo Ivica Ćopo, Brijač dijaspore Bačo, Brijač godine Lenko. Evo Lenko, evo približava se, približava se. Drugo polovreme može biti njegov, ko je sad? Nada godine Lačo, nagrada za životno djelo Matko Maki, Brijač dijaspore Mile, Brijač godine Kele. Helljiva pobjeda. Nada godine ništa, nagrada za životno djelo ništa, Brijač dijaspore ništa, Brijač godine Mali Kele. Ovo je gotovo. Ludija se, ludija se. Gotovo, Len, kako ga si izgubio? Ja, izda je se. Lenko Šokac. Nagrada za životno djelo Pavo Šuman. Brijač dijaspore Nino Šokac. Brijač godine Kele Mlađi. Ko će ovo prati? Prati Boloska. Nada godine Joze. Nagrada za životno djelo Moris. Brijač dijaspore Džin. Brijač godine Leni. Evo Leni, polako vraćaš. To je Džima, to je Arabiška. Joći, ne možeš. Ima šanse, evo, ima još glasno. Nada godine Joko Mađar, nagrada životno djelo Maki, Brijač dijaspore Mile Kubala. Brijač godine Kele! Aj, gato, aj, znamo je presuđu. Da je trenutno dostaje, da je trenutno dostaje. Koliko? Sad ću opisati. Ovo je rezultat, molim vas, službeno je pola brojanja, koliko je? Nada godine Čimbo, nagrada za životno djelo Tale! Brijač dijaspore Tale! Brijač godine Kele! Sinske ti gospode. Nada godine Čimbo. Nada za životno djelo Čimbo. Brijač dijaspore Maki. Brijač godine Kele. Nada godine ništa. Djelo ništa. Brijač dijaspore ništa. Brijač godine Kele. Ima li šanse, Leni? Ovdje više ima... Ovo je agitacija. Nada godine ništa. Nagrada za životno djelo Joko Raboza. Brijač dijaspore Tale Mlađi. Brijač godine Kele. Ko je napisao? Ko je napisao?
Evo, Vlada godine Kele, Vlada za životno djelo Kele, Brijaž dijaspore, ništa. Stani, Brijaž ne važe. Kako ne važe? Brijaš godine, Ivica Simpioni! Uzmi toga, uzmi toga, to je laživo. Ja ga pišem tam. Piš. Nada godine, piš mi Jana, piš. Nagrada za životno djelo Ređo. Brijaš dijaspore Tale. Brijač godine Lenko! Povratak! A mene tu uđu u kalta sljedeće godine! Ovdje nema Brijač godine, samo Nada. Nada godine Simpioni i Kele! Kele imaš, osvoja mi po dvi, tri one kategorije. A i to tri ja priznam. Evo, gledaj. Brijaš godine Kele. To je iz Australije, ako ne znam, je li? Brijač godine Kele! Nada godine Lačo, nagrada za životno djelo Leni, Brijač dijaspore Tonči Torcida, Brijač godine Ivan Buće, čov! Nada godine Marko Šuman Morisov, nagrada za životno djelo Pao Šuman, Brijač dijaspore Gari ženska Ivona. Brijač godine Lenko. Evo ga, Leni, ima šanse. Upet je glasova to sve. Nije bila kampanja. Marko, da loče si kampanju odradio. Pao Šuman, Brijač dijaspore Moris. Ovo je nevažeći. Ne, ja sam bio od dijaspore. Nagrada za životno djelo Šibani. Brijač dijaspore Marko Australija, Brijač godine Leni. Upet je glasova došla. Nada godine Čutka. Nagrada za životno djelo Lačo. Brijač dijaspore ništa. Brijač godine Kele. Nagrada za životno djelo Lačo. Brijač dijaspore Marko Australija. Brijač godine Mali Kele. Ovo je za redan. Veselo njegovom stožaru, kako vidimo. Još je smijen. Vidimo poslije izjave za medije. Brijač godine Kele. Čekamo. Otvori Marija vrata. Nada godine Joko, nagrada životno djelo Lačo, Brijač dijaspore Marko Australija,
Brijač godine Kele! Brijač dijaspore Kairo! Brijač godine Pivić Čimbo! Mjećujemo da se kriteriji minjaju iz listića u listića, ali to ćemo kasnije na raspravi. Nada godine Leni, nagrada životno djelo Buće, Brijač dijaspore Mile Kubala, Brijač godine Kele! Nada godine Lenku, nagrada za životno djelo Brnjas, Brijač dijaspore Marko Australija, Brijač godine Skeletor! Nada godine Joto, nagrada za životno djelo Brnjas, Brijač dijaspore... Kad moraš, proglasi službene izbore. Roto. Brijač godine Čimbo! Čimbo moja glasa, da. Čimbo se pede. Usane sama. Nada godine Marko junior Šuman. Evo ga, Čimbo, pa. Ovo je brat moj Čimbi, ovo je čov jedan. Brijač, dijaspore Anton Galen. Brijač godine Mori Šuman. Prvi, jel? Nada godine, Joko, nagrada za životno djelo Maki, Brijač dijaspore Mila Kubala, Brijač godine Kele! Brijač dijaspore Tale, Brijač godine Kele! Može jedan uspjeh predsjednik. Nada godine Vito Vujević, nagrada za životno djelo Ivan Čupić Buće, Brijač dijaspore Marko Australija, Brijač godine Kele! Nada godine Joto, nagrada životno djelo Maki, Brijač dijaspore Mile Kubala, Brijač godine Lenko! Evo ga Leni! Nada godine Joko Mađar, nagrada za životno djelo Maki Vlaković, Brijač dijaspore Kubala, Brijač godine Ivica Simpioni! Ovo je više, nema na presnici. Nada godine Brnjas, nagrada za životno djelo Lenko, Brijač dijaspore Zdeslav, Brijač godine Kele! Niko Lindo ne more dobio, niko. Nada godine Lenko, nagrada za životno djelo Brnjas, Brijač dijaspore ništa, Brijač godine Mali Kele! Nada godine Ante Šuman Munja, nagrada za životno djelo Veselko Vlahović Mesja, Brijač dijaspore Zoran Dugandžić Čin. Nijan Dugandžić, ovo je Erč. Junior. To se ne važi, krivo je prezme. Evo ga, sad da vas upoznam sa trenutnim rezultatima. Kele je došao na 40, Lenko je na 11, Marko Šuman 1, čuo jedan glas. Čimo dva glasa, Moro jedan glas sa Brijačem. Moro, fucking Moro! Nada godine, Krtnjak, nagrada za život, Maki, Brijač dijaspore Moris,
Prijaš godine, Kele! Ja znao ja to. Mislim da je ovo sve namišteno. Ovo je sve namišteno. Reci mu to, ne bogati. Ovo je sve namišteno. Ja pivaju okrug selo. Otvorimo li ja vrata, otvorimo vreme tuđe, i sad me pomalo hvata. Otvori Marija vrata. Niko nije glasali za Mesića, Mesić prezidi. Pa nada godine glasim Mizalo, nagrajaš životno djelo Šibeni, bijaš dijaspore, kuje, bijaš godine Reni. Da li vraćaš se? O, kume! Glavi ostalo, ovo je dijaspora, nego da bih, to je samo vi glavni. Ovo je gospod, kriteriji su čudni. I sekunde u sekundu, kriteriji se mijaju. Ali nema veze, idemo dalje. Nada godine Joko Mađar, nagrada životno djelo Lukica, brijaš dijaspore, Daniel Australija, brijaš godine Mali Kele! Koranta uno, Boga je dobar. Nada godine Joko Mađar, nagrada životno djelo Laki i Đuka. Prijaš i Jaspore, Daniela Australija. Prijaš godine Kele! Ovo je najgledljiva pobjeda za Srbiju. Nada godine Lačo, nagrada životno djelo Čimbo. Prijaš i Jaspore, Kifla. Prijaš godine Leni! Prebrojilo glasove i... Jesu službeni? Službeni! Ovdje postoji šest spornih glasačkih listića koji ne utječu na konačni izbor brijača godine. Dakle, nema potrebe da to miše pribiramo sa punjima. Ja ću njih poništi skorije koliki je. Dakle, 42. Rezultati, znači, ovih izbora za brijača godine u suglasnosti sa izbornim povjerenstvom su sljedeći. Mali Kele, 42 glasa. Kele. Treća pobjeda. Sljedeći koji je bio konkurent Leni Lenko, 13 glasova. U postocima 89,8% je Kele. 13,2% molim vas Jelenko i 0,8 ostali. Ja se zahvaljujem u ime povjerenstva da bi povjerenstvo reći koji će sada plaketu brijača godine uručit pobjedniku. On je iz Italije, nije on iz Komina. Tu. Kele! Govor, hoćemo govor! Govor, hoćemo govor! U
Uspeli se na storicu, na storicu, ej! Ej, na storicu! Dobro, ej! Pozdrav, nije to vino, trebalo bi malo koliva. Ej, pa ne moraš tako gura što vrati. Evo, ja bih se zahvalio svima vama koji su danas došli vama u velikom broju. Vidim se vama kada je velika izlaznost vama da će odlučiti oni. Drago mi je vama da su glasali za mene. Lenko je bila dobar dio, Lenko, jedno ga. A ej, Lenko, Lenko, pa iz ovdje, Lenko! Lenko je bila... Drago mi je, ja mislim da sam to zaslužio, ono, skromno, ovako. A šta vi, gospodine, glavni, jeli, brijač godine, šta moram vi mislite? Moram se zahvaliti, moram se zahvaliti nekim ljudima, mom stožaru, vam, najprije. Evo, Šibeniku, najprije, moram najprije. Stožeru, ali se pokazao vam od jutarnjih sati, ali tako rano, ja sam radija bio. Ovo došao, bogat, ujutro, vam, za ranije. Moram se zahvaliti Brani koji mi je bio, gdje mi je Brane? Brane, Brane! Brane mi je bio, vam, kovasom na fejsu, vam. Sutjelo je, dobro, vam, gdje mi je, ni Kanjo, Kanjo. Hvala, hvala, hvala. Kanji se moram zahvaliti, mlađem u Kanju, vam. Normalno. I eto, šta ću vam ovdje reći? Ništa, ovo, pozdrav i došao je prvi kredi pljesko, hajde! Idemo se da je malo pitno. Muzika, majstro! Brijanje ne se nastavlja! Majstro! Poruka za mlade! Ajmo glasbo! Ajmo glasbo! Ajmo še jedan put! DJ! Vek si kod nas. Bilo mi je drago se boriti. Odigrali jednu malu nagradicu, jeli, on je stavio polog na svoga kandidata, ja se stavio za našega predsjednika, ali kao vidite ispostavio se da je pobjedio. Dakle, dečki, odradit ćemo jedan, kale, ja bi jednu da bi fešticu, Bilaču mora to spomenuti, kojega je izgubio, a u glasnosti sa Morom i predsjednikom našim ustavljenim. A ne, ne, bila je izgleda sna veća do sada. Demokracija od ljuca. Borite se s vama, žami što ste izgubili. Čekaj, čekaj, ej, ej, daj vamo tu predsjednik, izvršni odbor, daj to, ej. Leni, dođi vamo, Leni! E, ti kao mi je ovako! Nisam